Od 2019. upozoravamo na ovakve slučajeve. Od 2019. tražimo da se djeluje. Od 2019. i sami djelujemo među onima koji su bili spremni se uključivati u nasilje. I uspjeli smo kod jednog dijela populacije. Nismo uspjeli tamo gdje naša moć ne doseže. Nismo uspjeli tamo gdje je to pod kontrolom gradske uprave i nismo uspjeli tamo gdje država nije napravila ono što je trebala napraviti. Reći ćemo to na sastanku koji slijedi. I ne samo reći. Vlast i država su pogriješili. I u slučaju koji je naveo kolega Milošević. I u slučaju kad su dopustili i svrstali se iza kolone u kojima su bili simboli mržnje i poticanja na nasilje, a ne simboli sjećanja i pijeteta. Teško su pogriješili. Jer su ovakvi to doživjeli kao svoju pobjedu. A svi drugi mirni i časni ljudi kao razlog za brigu.